Zadnje su godine bile iznimno zahtjevne i izazovne za muzej Ivana Meštrovića, odnosno za atelje Meštrović u Zagrebu. Dogodila se 2 potresa, u međuvremenu je bila i epidemija. Međutim, naša građa nije bila nedostupna jer smo i dalje nastavljali istraživanja i isto tako priređivali smo i izložbe. I istaknula bih veliku izložbu u Pragu koja je priređena u tamošnjem gradskom muzeju, koja je otvorena koncem 2022. godine i koja se protekla i na obljetničku 2023. I tu smo nekako obilježili vraćanje Ivana Meštrovića u Prag, u Srednju Europu, bio je kontekstualiziran sa svojim češkim suvremenicima, ali i francuskima ponovno. I naravno onda moram spomenuti i tu veliku retrospektivu koju smo priredili u Zagrebu 2023. godine povodom 140. obljetnice Meštrovićeva rođenja i na kojoj smo prikazali zapravo cjelokupno njegovo kiparsko stvaralaštvo. Tako da smo se doista trudili da i europskoj, hrvatskoj i zagrebačkoj publici njegova djela budu dostupna i da se i dalje on bude prisutan u kulturnom životu. Kao i za brojna druga zaštićena kulturna dobra, Vlada Republike Hrvatske osigurala je sredstva, a zahvaljujući Ministarstvu kulture i medija i ministrici doktorici znanosti Nini Obuljen-Koržinek i ateljer Meštrović je obnovljen. Najprije je izvedena konstruktivna obnova, potom cjelovita, uključivo i energetska obnova koja je uspješno okončana u svibnju ove godine. Kompleksan proces koji je iza nas uključivao je vrlo složene poslove izmještanja i zaštite muzejskog fundusa i ukupne opreme muzeja, te zahtjevne konstruktivne građevinske radove koji su zahtijevali iznimnu organizaciju i stalnu prisutnost te kontrolu od strane muzeja. Obavljeni su i konzervatorski i restauratorski radovi na umjetninama i interijeru, te mnogo javnosti ili posjetitelju nevidljivih poslova. Vodeći računa o važnosti i značaju umjetnika i intelektualca svjetskog značaja kakav je Ivan Meštrović, ministrica Obuljen-Koržinek podržala je ideju da se ovaj proces obnove završi izvedbom novog stalnog postava nakon gotovo 60 godina. Stalnim smo postavom htjeli predstaviti Ivana Meštrovića kao umjetnika, kao kipara, ali i crtača i autora grafika i tu smo nastojali pokazati njegov cjelokupni umjetnički razvoj i posebno zapravo istaknuti specifičnosti naše zbirke Ateljeja Meštrović, tako da se pojedina dijela, poput reljefa Plesačica koji se nalazi u ovoj dvorani, mogu samo ovdje vidjeti. Isto tako, htjeli smo pokazati i Ivana Meštrovića kao čovjeka koji doživio velike uspjehe, ali i velike tuge, gubitke. Htjeli smo pokazati tu kompleksnost Meštrovićeve umjetničke osobnosti, ali i tog njegovog privatnog života, odnosa sa djecom, sa suprugama, sa svojom obitelji, sa prijateljima, sa slavnim povijesnim ličnostima. I htjeli smo da se zapravo svaki posjetitelj, neovisno o svom predznanju, može ovdje osjećati ugodno, poistovjetiti sa njime i zapravo isto tako prepoznati neka svoja vlastita iskustva. Čuvaonica Ateljeja Ivana Meštrovića. Nekadašnji podrum koji se nalazi ispod ateljeja gdje je kipar stvarao svoja monumentalna djela se sada pretvorila u jednu modernu čuvaonicu sa svim uvjetima za čuvanje vrijedne arhivske građe. Ta arhivska građa služi kustosima i ostalima da istražuju sve što se tiče samog kipara i muzeja koji već 60 godina je u svom djelovanju i vjerojatno je jedan dobar materijal za budućnost, za sve druge da mogu dalje nastaviti sa tim radom.
zahvaljujem svim sudionicima ovog složenog projekta bez čijeg predanog rada do najsitnijih detalja ne bi bilo današnjeg obnovljenog muzeja. Njih je doista mnogo, vrijedni su i samozatajni ljudi, a na njihovom entuzijazmu počiva ovaj projekt, stoga im od srca hvala. Djelatnici muzeja radili su u izvanrednim i teškim okolnostima uz zatvoren muzej, te se zajedno s njima radujem povratku muzeja u Meštrovićev dom, a posjetitelja u muzej. Muzej iznova otvara vrata javnosti nakon 1000 dana od zatvaranja, vraćamo Meštrovića narodu i njegovim poštovateljima. Otvorena vrata ateljea Meštrović nas podsjećaju da je muzej bio čitavo vrijeme otvoren osim u 2 slučaja, a to je potres koji se desio i nakon kojega je išla obnova i 90. godina nakon raketiranja Banskih dvora, gdje je također atelje doživio jednu značajnu štetu i u tom trenutku bio zatvoren za javnost. Ostalim dijelovima je bio otvoren i tome se radujemo da će i dalje tako biti.